Ne te bijeli barak, ja ću klatiti, god budemo ga pijeti. Sigurno, to je sigurno, to je sigurno. Ne te bijeli barak, ja ću klatiti, god budemo ga pijeti. Sigurno, to je sigurno, to je sigurno. Recite nam, koje je to selo govori tamo? Skela. To je hrvatsko selo, jel? Da, naše čisto hrvatsko selo. Evo, kapelicu crkvu su zapali. To je sa druge strane Gline, jel? Da. Tamo su... Sa desne strane Gline. Tamo su četnici do sada. Četnici, da. Ovaj civil pokazat će na Hrvata koji će biti ubrzo ubijeni. Taksi, Vukovar, noćas mora pasti, idemo dalje. U Zoru 4. kolovoza 1995. godine u 5 sati ujutro upravo je pucnjevom ovog višenamjenskog raketnog bacača prve gardijske brigade legendarnih Tigrova započela vojno-redarstvena akcija Oluja. Preslavi su oni za nas.